Pozdrav dragi fanovi Zadarske županije i grada Zadra. Evo javljamo se iz njega osobno. Ovo je kod Lidla na Meladi. Da li se kaže Melada ili Melada? U daljini možete vidjeti otok Ugljan, a nešto bliže zvonik katedrale Svete Stošije na poluotoku. Bilo je 9 sati ujutro, a ja sam praktički samo prošetao po ovoj prometnoj i bučnoj cesti, tu od kružnog toka Nikole Tesle, od ove zgrade koju vidite, pa ovamo na drugu stranu prema zapadu do put Bokanjca, odnosno put Nina. Stari više ne mogu, a mladi neće. Tako da je sudbina bućanja, odnosno boćanja, barem ovdje na Meladi, vrlo neizvjesna i upitna. Na ovome boćalištu to je više nego očito. A bez svjetla i sjene ovo vrijeme nije baš najidealnije za snimanje. Monster kebab. Strašno dobar kebab. Samo čitam onako kako je napisano i kako se izgovara. A inače, hrvatski nastojim da govorim književno, mada ima mnogih prigovora na moj naglasak i ritam govorenja i tako dalje, ali ne znam. Dakle, ovo su stambene zgrade s donje strane spomenute ceste, novija gradnja. Zanimljive boje. A živjeti u stanu, u zgradi je česta pojava kad je u pitanju urbani način života. Kad se čovjek tuda proveze autom po cesti, onda nije ni svjestan, niti ima taj osjećaj da kad zapravo staneš i uđeš malo dublje u kvart i malo to razgledaš i istražuješ, zapravo otkrivaš nešto novo što ti je do tada bilo nepoznato i imaš osjećaj ponekad kao da si došao u neki drugi grad. I tako da sada taj prostor kojeg si dotad doživljavao dosta oskudno i neutralno, rekao bih, jer si bio svjestan samo njegovih rubnih dijelova. Ova cesta na ovoj strani ga omeđuje, ona ulica na drugoj strani. Dakle, sada ga doživljavaš puno intenzivnije i sadržajnije. Usporedio bi to sa onim kada neku osobu znaš samo iz viđenja, imaš neku, iako ograničenu, percepciju o toj osobi, a onda kad osobu stvarno upoznaš, odnosno kada se družiš i provedeš vrijeme s tom osobom, onda se ta predodžba
percepcija u toj osobi mijenja ili nadopunjuje. By the way, ova priča nema nikakve veze s onim kad se čovjek nakon 5 godina braka čudi koliko mu se žena promijenila. Evo, to je naziv te ulice, Benko Benković. Benkovac i on su morali imati nešto zajedničko. A odavde ću sada da se vratim nazad do Lidla sa gornjom stranom ulice i usput ću čirnuti na drugu stranu. Ici. Ici. Zanimljiva gradnja sa kamenom. Inače, u Zadru postoji još jedan Lidl na drugoj strani grada. A ovdje koristim priliku da uhvatim trenutak kada tračak sunca sija po poluotoku. Kilogram purećih krila za 12 kuna. Bargain or not? A prostor oko Lidla krase ove agave i lavanda. Kad ono lavanda cvjeta? A ovo nije na Meladi, ali eto, prvi put smo tu od kada je otvoreno na mjestu nekadašnje bile. Pa eto. Odmah zamjećujem ove crteže, odnosno ilustracije uz natpise koji označavaju pojedine odjeljke. Obično tu stave vrlo sofisticirane fotografije koje prikazuju odgovarajuće namirnice. Well, that's all, folks. Thank you for watching. Stay tuned. Yeah. Through the lengthy web of friends.
to remember.